Na svoja mjesta u publici pred kazališnom scenom sjela je sinoć i slavonsko-brodska publika. Zajedno s publikom u 43 grada na 77 lokacija u Hrvatskoj te u 6 zemalja Europe i ukupno 153 grada. Noć je kazališta, jedna u godini, kada slavimo teatar, glumce, dramske priče i sve što se veže za pomalo začudni svijet kazališne umjetnosti. Kazališna noć u Slavonskom Brodu započela je u kazališno-koncertnoj dvorani Ivana Brlić-Mažuranić i to programom za najmlađe. Bila je to kazališna priča Mačak u čizmama redatelja Marija Kovača u izvođenju dječjeg kazališta Ivana Brlić-Mažuranić. Govorim, pjevam, plešem i sviram, mama na usluzi biram. Ne boj se, kćeri, tu je dobra lovačka duša. Ulovio ti je više fazana nego što u šumi ima grana. Prvi puta noć kazališta preselila se iz kazališno-koncertne dvorane u Centar mladih. Nešto opuštenija atmosfera i slobodniji programi. Prvi su na redu bili Bacači sjenki s projektom Muški ženski, ženske muške. Ovo je predstava u kojoj glumice igraju isključivo za žensku publiku i to je uvijek izuzetno iskustvo. Slavonski Brod je grad koji njeguje svoju publiku i to se jako vidi. Tako da nam je bilo izuzetno ugodno i baš smo krasno primljeni. Imamo osjećaj jedne ispunjenosti i topline. Ova predstava je zamišljena kao jedno dijeljenje koliko mi publici, toliko publika nama i mi između sebe i nekako uvijek polazimo od nas samih kakve mi jesmo sa specifičnostima, svim boljkama i ljepotama koje žene nose time što su žene i tako je nekako se stvorila jako lijepa atmosfera tu u Slavonskom Brodu i osjećam da smo podijelili jedan jako intiman i lijep koliko kazališni, toliko privatan moment između publike i nas. Većina stvari dolazi iz nas, iz našeg iskustva i onda najčešće onako osjećamo kako reagira publika, odnosno u ovom slučaju danas je bila predstava ona Žene za žene i na taj način nekako to vodi i cijeli tijek predstave. Ja mislim da je cilj nekog svakog kontakta baš ta razmjena, neka vrsta otvorenosti i da ne podrazumijevamo to ukoliko žene nisu verbalizovale svoju neku reakciju, da one nisu bile prisutne ili da se nije desila neka razmjena, neke asocijacije u glavi, emocije koje smo nekako stvorili s ovim našim nekim pričama. Ko ova predstavite baš zaista traži da ideš iz sebe. Da propitaš neke svoje priče, da verbaliziraš svoje probleme, da ih podijeliš sa ostalima, ne bi li ih i sam riješio i na taj način ponudiš nekome drugome nešto. Mislim, ja sam uz ovu predstavu postala svjesna jako puno stvari, počela sam ih primjećivati i nekako upijati priče koje mi se čine da bi mogle biti interesantne općenito ono ženskom rodu. Sviđa mi se drugačija, neobična predstava, prvo iznenađujuća, a kasnije mi se vrlo dopalo taj spontani jedan način prezentacije i života i u stvari sve fokusirano na ženu. Jako mi se svidjela. Jako mi se svidjelo stvarno. Obrađene su sve teme koje stvarno mislim da mi cure i pričamo o tome. Ista tema, drugi pristup. U nastavku noći kazališta stand-up komedija poznate hrvatske komičarke Marijane Perinić. Muško-ženski odnosi, to je vječno pitanje bez odgovora. I svi žele naći odgovor, a mislim da odgovora nema. Rješenje bi bilo u stvari jedino ljubav. Prije toga ide nekakva zaljubljenost i sad kad to puca, onda puca i taj odnos i sad koliko je ko spreman unijeti nekakvog odricanja, onda mu se to sve skupa i vrati. Od amaterskih do profesionalnih, od drame, komedije, tragedije do predstava za djecu, sve vrste kazališnih predstava tijekom cijele godine imamo prigodu pogledati i u Slavonskom Brodu. Noć kazališta uz standardnu odgaja i neku novu kazališnu publiku koja će upravo zbog zanimljivih naslova i sadržaja poželjeti doći u kazalište i u ostatku godine.